Naš večerašnji gost je Nedžad Hodžić, predsjednik Kluba zastupnika nacionalnih manjina. Dobar vam večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Vidjeli smo slike iz Vukovara. Čini se da je država zakazala u svim pogledima u Vukovaru. Kadrovi interventne policije koji čuvaju ćirilične ploče. Kud ide Vukovar? Žalosna je situacija, prije svega želim reći, jer slika koju smo gledali prije nekoliko dana ili nekoliko tjedana, dakle da u hrvatskom Vukovaru, koji je hrvatski grad naravno, pripadnik hrvatskih branitelja preko hrvatskog policajca skida sa državne ili hrvatske institucije ploču koja je po zakonu tamo postavljena i mislim jedna velika katastrofa. I upravo zadnja rečenica iz vašeg priloga, mislim da je Vukovar ipak moneta za potkusurivanje nekako političko, a nikako se ne događaju stvari koje vode ka dobru Vukovara i Vukovaraca. Pokazuje li država ovih dana svoju nemoć zapravo? Ne može se riješiti situacija nikako. Ne bih rekao da je to nemoć države. Država mora biti uporna u provođenju zakona. Provedba ovog zakona o pravima nacionalnih manjina je naišla na određen otpor. Ja bih rekao da je država već pokazala dovoljno strpljenja. Nadamo se da će ovome svemu uskoro doći kraj, jer mora doći kraj. Zakon se mora primijeniti i to trebaju znati svi ljudi u Vukovaru. Dakle, vlastiti zakoni u vlastitoj državi. Tko stoji iza negiranja ćiriličnih ploča u Vukovaru i općenito po cijeloj Hrvatskoj? Problem se sad prelio i u Udbinu i u Benkovac, čuvaju se table po cijeloj Hrvatskoj, čuvaju se u Zagrebu gdje su stajale i za vrijeme rata. Tko stoji iza toga? Pa gledajte, upravo ovo što se ta situacija raširila diljem Hrvatske govori da to nije problem Vukovara ni Vukovaraca, nego da se radi o političkom problemu, pa ja bih rekao i o manipulaciji. Po mom dubokom ubjeđenju, određena politička opcija, to je, ja mislim, HDZ-ova, nije uradila dovoljno dobar posao u Vukovaru, mora objasniti svom biračkom tijelu da se tamo moraju primjenjivati hrvatski zakoni. Upravo ovaj slijed događanja, dakle, govori da to nije samo Vukovar, da to nije samo pitanje ćirilice u Vukovaru kao gradu od posebnog pijeteta, makar ne smijemo zaboraviti ni druge žrtve. Po mom dubokom ubjeđenju se radi o čistoj političkoj manipulaciji. A ako se sjetite lokalnih izbora, stožer za odbranu hrvatskog Vukovara se i deklarirao, osim par njihovih članova, da su u stvari da će podržati HDZ na lokalnim izborima. A HDZ opet s druge strane kaže kako oni s tim nemaju veze, kako oni su i poticali postavljanje tih ćiriličnih ploča po Hrvatskoj, samo ne u Vukovaru. I spominju članak 8 Ustavnog zakona. O čemu se zapravo radi? Članak 8 Ustavnog zakona upravo govori suprotno, ako dozvolite ja ga mogu i citirati i pročitati. Dakle, on upravo podupire provedbu Ustavnog zakona i dozvolite da ga citiram ovdje. Dakle, odredbe ovoga Ustavnog zakona i odredbe posebnih zakona kojima se uređuju prava i slobode pripadnika nacionalnih manjina moraju se tumačiti i primjenjivati sa svrhom poštivanja pripadnika nacionalnih manjina i hrvatskog naroda, razvijanja razumijevanja, solidarnosti, snošljivosti i dijaloga među njima. Dakle, upravo egzaktno 8. članak Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina govori o ciljevima tog zakona, a to je u stvari razvijanje jednog multietničkog, multikulturalnog društva. Ovo je Hrvatska država, to je tako jasno svima. Hrvatski narod je većinski, ali i pripadnici nacionalnih manjina imaju određena prava koja se moraju poštivati. Vi ste predsjednik Kluba nacionalnih manjina u Saboru, predstavnik ste Bošnjaka i sami ste imali stradali za vrijeme rata. Što za vas osobno znači ćirilica? Ćirilica je jedno pismo i svi hrvatski državljani, i svi hrvatski građani i Hrvati i ostali moraju znati da ako znaju ćirilicu su bogatiji ljudi. Ćirilica ili ćiriličnim pismom se pišu i neki drugi svjetski jezici poput ruskog ili drugih. Dakle, to naprosto treba znati, bit ćete bogatiji čovjek. Vukovar bi u stvari trebao biti, Vukovar je sad ulaz nekakav u Europu, dakle to bi trebalo biti mjesto upravo u kojem bi se pokazala puna demokratičnost Hrvatske, u kojem bi se pokazala puna demokratičnost Europske unije kojoj pripadamo, a nikako da ovakve slike iz Vukovara, slike apsolutno bezakonja idu diljem i nažalost nose negativne efekte diljem Hrvatske. Ovo nije dobra situacija i ovo treba, dakle vlast pod hitno mora uvesti red i dovesti provođenje zakona onako kako to treba biti. Ono što svakako nije dobro u Vukovaru i na što sam i sama naišla je da svi oni koji misle drugačije od glasne manjine, oni nisu dobrodošli i oni zapravo šute. Kako se ovih dana uopće osjećaju pripadnici nacionalnih manjina u Hrvatskoj? Pazite, nelagoda je. Dakle, nelagoda je, mi se zalažemo da se Ustavni zakon provodi.
Ustavni zakon ne regulira samo pismo onih manjina koje na to imaju pravo. Ustavni zakon regulira i hrvatska javnost treba da zna da Ustavni zakon regulira i broj zaposlenih pripadnika manjina u javnim i državnim firmama ili ustanovama. Tu je katastrofalno stanje. Vi imate situaciju za Bošnjake, recimo, koji bi trebalo raditi 400, da ih radi 70. A podsjetit ću vas da su ginuli u Domovinskom ratu, da je 1100 Bošnjaka poginulo u Domovinskom ratu. Dakle, jedan enorman nesrazmjer prema onome koliko konzumiraju danas ta prava. Ovo je nešto što je lako provesti. Zaposliti ljude nije lako danas sigurno, ali ovo, barem tu dvojezičnost koju moramo provesti, to je lak posao. Bitna je samo politička volja da se ljudima na terenu objasni: gospodo draga, ovo je naša država, naš zakon i moramo ga svi zajedno provesti. Upravo ste. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Molim.